Pozdrav svima, ja sam Marijan Palić, zajedno s kolegom Matom Rajićem držat ću vam edukaciju na temu digitalni marketing u funkciji prodaje. Ukratko ću vam objasniti o čemu ćemo sve razgovarati na ovoj intenzivnoj, ali trosatnoj edukaciji o digitalnom marketingu i o samoj prodaji, to jest kako naprijediti rezultate. Prije svega, jako je važno istražiti tržište i upravo zato koristit ćemo digitalne alate koji će vam pomoći da dođete do točno određenih poruka i stvari koje vaši potencijalni kupci trebaju. Isto tako, pomoći ćemo vam kreirati prodajni sadržaj kroz besplatne alate koji će vam poboljšati i povećati broj lidova koje ćete skupljati. Nakon što to sve kreiramo i postavimo, zajedno ćemo ići kreirati oglase za društvene mreže koji će vam dovesti potencijalne lidove, ali isto tako prikazat ćemo vam i platformu Midas, koja vam može omogućiti isto tako veliki broj lidova do kojih ćete doći jako dobru i točnu segmentaciju samog tržišta. Nakon svega toga ide velika analiza, kako ćemo analizirati te rezultate, što je dobro, što nije, zašto nije dobro, kako poboljšati i na kraju idemo sa praktičnim primjerima. Uz to što ćete vi rješavati praktične primjere, s vama ćemo proći i praktične primjere koje smo mi imali, gdje smo se ono najviše puta zeznuli, kako smo to popravili i kako smo došli na kraju do samih rezultata. I naravno, na kraju imamo jedan timski zadatak u kojem ćete morati proći sa svojim timom sve te stvari, sve te segmente koje smo prolazili i doći do rješenja. Vjerujte mi, nakon ovoga imat ćete praktično znanje za primijeniti u svom poslovanju.